Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite središnje vijesti za jedan televizije. Vlada je napokon predstavila 6 milijardi kuna vrijedan paket mjera građanima i gospodarstvu od rasta cijena u ukupnom iznosu od 21 milijarde kuna, a koji sadrži i mjere zaštite od rasta cijena energenata i hrane, te brojne subvencije i pomoći za građane, javni sektor i privatni sektor. Mjere kreću odmah. Evo dugo očekivanih detalja. Prvi dio paketa je ublažavanje rasta cijena energije. Mjera se odnosi na vrijeme od 1. listopada do 1. ožujka iduće godine i pokriva jesensko-zimski period. Kućanstva koja će potrošiti energije do 2500 kWh potrošit će 59 eura. Oni koji potroše iznad toga plaćat će po prosječnoj cijeni od 88 eura. Pravednost ovoga paketa bitna je jer je usmjeren upravo najviše na one koje najviše pogađa rast cijena i kojima je pomoć najpotrebnija. U kategoriju kućanstava prebacuju se i vrtići, škole, fakulteti, domovi za umirovljenike, nevladine udruge, vjerske zajednice, općine, gradovi i drugi. Za njih se uvodi univerzalna usluga za kućanstva s cijenom od 62 eura po megavat satu. Nove su i cijene struje za poduzetnike, odnosno firme, koje je vlada podijelila u tri kategorije, ovisno o potrošnji. Što se tiče cijene plina, cijene za kućanstva fiksirane su do 1. travnja 2023. godine. Dakle, građani mogu ostati mirni. Ministar Filipović odlazi danas u Brisel na izvanredno zasjedanje ministara zaduženih za energetiku, gdje ćemo zajedno sa nizom drugih država se zalagati za jedno cjelovito europsko rješenje. Jer ovdje bez cjelovitog europskog rješenja dugoročno nije realno da bilo koja država, bilo koja vlada bez enormnih troškova koje nas sve vode u financijski ofsajd nećemo moći naći samostalno rješenje. Ograničene su i cijene hrane i to na jestivo suncokretovo ulje, mlijeko, glatko brašno, oštro brašno, bijeli kristal šećer, cijelo pile, svinjski vrat s kosti, svinjska lopatica bez kosti i miješano mljeveno meso. Ukupno će proizvodi biti 30% jeftiniji. Stiže i jednokratna novčana pomoć umirovljenicima. Njima će biti isplaćen jednokratni energetski dodatak, a iznos novčane pomoći ovisit će o iznosu mirovine. Najveću jednokratnu pomoć u iznosu od 1200 kuna dobit će oni čija mirovina iznosi manje od 1850 kuna. Isto će dobiti i 130 tisuća korisnika doplatka za djecu. Za jedno dijete 300, dok za petero 1100 kuna. Studenti će pak dobiti veće stipendije, a potpore će dobiti i studentski centri. Ide se i na povećanje studentskih neoporezivih primitaka s 15 na 24 tisuće kuna za primitke u ovoj godini. Poljoprivrednicima i ribarima ide potpora po 100 milijuna kuna, a uvodi se i poseban porez na dobit. Plaćat će ga firme koje bolje zarađuju u krizi. To što smo mi napravili ovaj iskorak ne znači da istodobno ne računamo na racionalno, odgovorno ponašanje baš svakoga pojedinca, bilo da je riječ o troškovima njegovom kućanstvu, bilo u poslovanju javnih ustanova, institucija ili poduzeća. Svi se u ovim okolnostima trebaju držati vrlo jasnih preporuka koje smo donijeli još u srpnju. Na vladine mjere reagirali su iz oporbenih stranaka, poručili su kako je dobro da su reagirali, no da mjere nisu razrađene. Iz sindikata kažu kako je to korak u dobrom smjeru, no da su mjere nedovoljne. A mi smo provjerili što nas sve kažu naši sugrađani. Cijene za plin su ograničene do 1. travnja. Iduće godine građani mogu mirni, poručuje Plenković, a smanjenje cijena 9 artikala koje se najviše kupuju. Jel vas to zadovoljava? Gledajte, ljudi ima sve. Neki budu zadovoljni, neki ne budu. Pa, rade nešto, uvijek može bolje, a šta ćeš za sad? Evo, rekli su da će cijene za plina ograničene do 1. travnja 2023. Je li to nešto utješno? Recimo, ono, svi oni koji su smatrali kako će preživjeti ovu zimu, pogotovo u gradu Zagrebu gdje je jako puno nas ima koji smo ovisni o plinu i centralnom grijanju, definitivno će nam to puno pomoći, jel? Bio je veliki stres u tom faktoru. Da će nezaposleni dobiti naknadu, a da se prijedlog poveća najniža mirovina za 3%. Mislim da je prijevoz postao malo premalo. Ne. Gledajte, ljudi imaju, mnogi ljudi, među njima sam ja, prilično malu penziju. Ja sam 17 godina u muževoj mirovini, tek sad sam došla na 1300.
te smanjene cijena za 9 artikala, evo među njima su ulje, šećer i te neke osnovne namirnice, kako su oni rekli. Pa gledajte, svim ljudima koji su stvarno na minimalcu, definitivno će im to puno pomoći. Ja stvarno se čudim kako ljudi uspijevaju preživjeti iz mjeseca u mjesec, tako da u svakom slučaju pohvalna mjera. Naravno, ekonomski gledano možda nije najbolje, pogotovo za trgovce koji moraju paziti o svojim maržama i brinuti se kako će oni dalje preživjeti. To bi trebalo biti sve drukčije, da ljudi normalno žive. To daju jednokratno, 1200 kuna i kaj s tim možeš cijelu godinu, 12 mjeseci je. Oni sebi naplatiju, a nama... Cijene će se ograničiti sad, dok će to sve skupa trajati, potpuno je nepoznato. Ne znamo ni šta će nam donijeti ova jesen. Vidjeli ste sami da su bile velike suše, vjerojatno će neki drugi proizvodi definitivno otići prema gore. Postoji mogućnost da će trgovci taj gubitak nadoknaditi na nekim drugim artiklima, tako da to bi se moglo opet na neki način dobiti u glavu. Ali svaki pokušaj moraju nešto napraviti sad. Da li je to dovoljno, svi bi uvijek htjeli više, ali vidjet ćemo što će zima donijeti. Da manje krado, bilo bi bolje. Zagrebački gradski zastupnici vratili su se nakon ljetne stanke na zasjedanje 15. sjednice Gradske skupštine. Pobuna zastupnika nastala je već pri početku sjednice, zbog čega je početak kasnio skoro pola sata. Naime, zastupnici su samo 9 minuta prije početka dobili materijale o zaduženju Zagrebačkog holdinga u iznosu od gotovo 2 milijarde kuna. Odmah su zatežene dvije stanke, tako da nakon sat i pol sjednice još nije bio usvojen niti dnevni red. HDZ-ovci su rekli kako su šokirani ovakvim ponašanjem gradske uprave i načinom na koji se predložilo zaduženje. Gradonačelniku Tomaševiću su oporbeni zastupnici prije same sjednice skupštine, a onda i nakon aktualnog sata iznijeli mnoštvo kritika. Prvenstveno uz novo zaduživanje grada, zatim i novi način naplate i odvoza otpada, mjeru roditelj i odgojitelj, te naravno na nova prometna rješenja. Tomašević je sve kritike odbio, te ih nazvao malicioznim manipulacijama oporbe i apsolutnim lažima. Sličan nastup zastupnici i gradonačelnik nastavili su i na konferencijama za novinare nakon aktualnog sata. Kako bi se zamaglilo neopravdanost hitnosti procedure, točka je stavljena prema kraju dnevnog reda kako bi se danas sazvao odbor za financije, kako bi se danas kao objasnilo sve ono što se treba objasniti gradskim zastupnicima. Tomislav Tomašević kada je preuzeo odgovornost za vođenje grada Zagreba, na sva zvona je govorio kako je ukupna zaduženost grada Zagreba. Tu mislimo i na Zagrebački holding, tu mislimo i na sam grad Zagreb, bila 8 milijardi kuna. Tomislav Tomašević je u roku od manje od godine i po dana grad Zagreb zadužio za 3 milijarde kuna. Gradonačelnik je naravno imao spreman odgovor. Kao prvo, ono što cijelo vrijeme oporba zlonamjerno, ne zlonamjerno, nego netočno prikazuje je da se radi o novom zaduživanju. Znači, prvenstveno se radi o refinanciranju postojećeg zaduživanja koje smo naslijedili. Zagrebački holding, kao što znate, je imao zaduživanje naslijeđeno, ako uključujemo to i obveznice, više od 5 milijardi kuna kad smo preuzeli vlast. I ono što je posebice problematično kad maknemo obveznice od 2,5 otprilike milijarde kuna, ova druga polovica ostaje dugoročni i kratkoročni krediti koje je Zagrebački holding je imao strukturu duga kakvu nije imao, zapravo koja je bila vrlo nepovoljna za vraćanje. Posebice je veliki problem bio sa kratkoročnim kreditima koji su bili veći od milijardu kuna. Također, gradonačelnik je rekao kako nije istina da je grad kao kolateral za kredit dao imovinu gradskih tvrtki. Grad daje jamstvo samo za dio vezan uz novo zaduženje koje je, ponavljam, manje od 10% cijelog kredita i da smo uspjeli ispregovarati da kroz plan poslovni koji je Zagrebački holding, upravo Zagrebački holding usvojila i prezentirala bankama, da će se kroz to uspjeti poslovanje zapravo vratiti dug bez kolaterala. A naravno, novi kredit nije bio jedina točka dnevnog reda koja je uzbunila zastupnike. Tu su i odvod smeća i mjera roditelj odgajatelj. Bivši ministar okoliša i zastupnik DP-a Slaven Dobrović nije štedio gradonačelnika. Njegov model nazvao je promašenim i pronašao mu manjkavost. Oni su izabrali model s prečicama. I jedna velika nedostatak tog modela je da u stvari generira novi otpad. Međutim, ajde, nije to najveći grijeh. Oni su
to negdje može dobro funkcionirati, pogotovo ako bi plastika završila na mjestu gdje se ona efektivno konvertira u sirovinu. Dakle, ona se mora odvojiti u nešto, mora se proizvesti, stvoriti materijal, unificirane neke vrijednosti i to onda ide u gospodarstvo. Međutim, toga nema i oni uporno ignoriraju činjenicu da toga nema. O mjeri roditelj-odgajatelj govorio je Igor Peternel, koji je rekao kako Tomašević roditeljima-odgajateljima nije ponudio ništa što ne postoji u nacionalnom zakonodavstvu, te kako se radi o iscrpljivanju. Tu nema ništa novo i ništa specifično što bi grad osiguravao kao kompenzacijsku mjeru. Vjerojatno će se sad opet ići na sud, jer vidimo da udruge nisu zadovoljne s njima, nije uspostavljen adekvatan dijalog i, nažalost, ta trakavica će ići dalje. A s Peternelom se slažu i HDZ-ovci. Kompenzacijske mjere kod roditelja odgojitelja ne postoje. To su prepisane mjere sa Zavoda za zapošljavanje uz dodane neke pseudoedukativne aktivnosti. Dakle, to nisu kompenzacijske mjere. Gradonačelnik pak smatra kako je mjere i tekako napravio. Kao prvo, radi se o 5 kompenzacijskih mjera, radi se o postepenom smanjivanju zapravo naknade 6 mjeseci, kao što znate, se ništa neće mijenjati, onda će postepeno padati. I za godinu dana će tek polovica korisnika izaći iz mjere. I to ako je, tih polovica su oni kojima je dijete za koje su dobili mjeru starije od 7 godina. Znači, otprilike u strukturi korisnika njih je trenutno polovica. Tako da u tom smislu napravili smo itekako i kompenzacijske mjere koje su stvarne i vezano za samozapošljavanje i vezano za dodatnu edukaciju kako bi se roditelji odgojitelji lakše vratili na tržište rada. A mi idemo sada i uživo u Gradsku skupštinu gdje nas čeka kolega Tomislav Radnić. Tomislave, kakva je situacija? Do koje točke dnevnog reda su došli zastupnici? Evo, ide, dnevni red ide nekim svojim tijekom, ne tako brzo. Sjednica se nastavlja u ponedjeljak jer je puno točka, puno važnih tema. O ovom velikom zaduženju Zagrebačkog holdinga neće se raspravljati na današnjoj sjednici, nego na njezinom nastavku u ponedjeljak. Dakle, radi se o najvećem zaduženju u povijesti grada Zagreba, 1.800.000.000 kuna. To se zadužuje Zagrebački holding. Gradonačelnik tvrdi da se zadužuje da bi se pokrila dospjela potraživanja. Dakle, on tvrdi da to nije novo zaduženje, nego se samo krpaju zaduženja bivše vlasti. Sa mnom su Mario Župan iz HDZ-a, Igor Peternel iz Domovinskog pokreta. Evo, gospodine Župan, to je najveće zaduženje grada Zagreba ili neke gradske tvrtke u povijesti grada. Došlo vam je to na današnji dan na sjednicu, ste dobili doslovno 5 minuta prije početka sjednice, ste dobili dokument o tome što ste trebali, možda da je to bilo na malo višlje gore u dnevnom redu, bi možda i danas morali glasati o tome. Znači, to zaduženje je došlo u 8:51, znači zaduženje od faktički 1.800.000.000 kuna. Poanta ove cijele priče da to zaduženje nije prošlo proceduru Ministarstva financija. Zašto? Jer gradonačelnik zna da ne bi više dobio dozvolu od Ministarstva financija i Vlade Republike Hrvatske, jer je prezadužen, pa se išlo na skupštinu društva holdinga, gdje je on skupština društva holdinga, i na skupštinu društva trgovačkih društva u vlasništvu holdinga, znači onih društva koje su u problemu. Plinara jedna, druga i Vodoopskrba i Odvodnja. I poanta je priče da njemu Zagreb banke, koje je 6 banaka je u tom kreditu, uopće ne vjeruju, još su ga tražili zaduženje imovine. Faktički, s ovom odlukom i ovim kreditom sva imovina Zagrebačkog holdinga koja je vrijedna ide pod garanciju i mogla bi završiti u rukama 6 banaka koji nude taj kredit. I na kraju krajeva, ovakav postupak ispod žita, slobodno možemo reći, i javnosti i gradskih zastupnika i građana nije transparentan način. I ovdje bi demantirao gradonačelnika, to su stara zaduženja. Zaduženje je zaduženje. Ti si godine pol dana gradonačelnik, ti si odgovoran i za trgovačka društva i sve ostalo u vlasništvu grada Zagreba.
Gospodine Peternel, ja pratim dugo skupštinu pa znam kako se sadašnja, tj. Bivša oporba, sadašnja vlast ljutila kada je bivši gradonačelnik, pokojni gradonačelnik, tako na dan sjednice nekakve važne odluke po hitnom postupku pokušao donijeti, odnosno slao prijedloge, a sad oni to isto rade. Kako vi komentirate ovo veliko, veliko zaduženje grada Zagreba? Pa to je i nas tu u Domovinskom pokretu dosta iznenadilo, dakle to je došlo nenadano. Dakle, to ogromno zaduženje. Mi smo sad čuli objašnjenja gradonačelnika, čuli smo i objašnjenje da je on morao ići na takav način pred nas zbog obaveza koje holding ima prema Zagrebačkoj burzi, dakle da ne može se dostavljati informacije prije određenog roka. Ja sad zaista ne znam da li to odgovara istini. Ako pak odgovara istini, onda se postavlja pitanje zašto je u prošlom mandatu bio ljut kad se to isto događalo, i u prošlom mandatu je također holding imao obaveze prema Zagrebačkoj burzi. Dakle, tu sve skupa nije to toliko ni bitno, ti tehnički koraci. Ono što je bitno da građani znaju, a ono što zapravo ste i vi mediji i mi u politici stalno govorimo, da je grad praktički pred financijskim kolapsom, da je financijska situacija katastrofalna, a da ova vlast nema niti metode, niti alate, niti znanja da ga iz tog kolapsa izvuče. No, evo, bit će novac, jer opet se išlo na ukidanje odluke roditeljima, odgojiteljima, odnosno izmjenu odluke, što je danas prihvaćeno na većinom glasova na skupštini. Nova odluka je tu, kompenzacijske nekakve mjere se tu, evo kako vi to komentirate? Ja sam to nazvao balkanskim načinom izigravanja i interpretacije sudskih odluka. Oni sad opet pokušavaju, dakle, idu sa kompenzacijskim mjerama koje to nisu. Mi smo oporbeni klubovi zastupnika i Klub zastupnika Domovinskog pokreta i HDZ-a i Mosta. Dakle, objašnjavali smo zašto to nisu kompenzacijske mjere, zašto su to mjere koje već postoje u nacionalnom zakonodavstvu. Međutim, oni ustraju, idu preko koljena. Zapravo, želja mi je, ja ne znam, više iživljavati se nad tim obiteljima i nad zagorčavati im život, pa će vjerojatno opet krenuti sudske tužbe, vjerojatno će onda opet izgubiti, ali s obzirom da znaju da se političke odgovornosti u ovoj zemlji nema, onda u ozbiljnoj zemlji kad izgubite tako važne sudske procese, neko bi snosio odgovornost. Ovdje političke odgovornosti neće biti, prema tome oni se mogu igrati. Gospodine Župan, vi ste isto bili, odnosno HDZ, veliki kritičar tih brzopletih, možemo čak reći nasilnih izmjena te odluke. Dakle, od kad su preuzeli vlast u Zagrebu, možemo reći da se bave roditeljima, odgojiteljima, kao da je to najveći problem u Zagrebu, a problema svako ko ima oči ili nos ili uši vidi da grad grca u problemima, od financijskih, od prometa, od otpada, od nekošnje trave, od nebetoniranja, to jest neasfaltiranja cesta. No, evo, gradske vlasti se bavili biciklističkim stazama ili roditeljima odgojiteljima. Pa evo, dobro ste sve rekli, da vas ne ponavljam. Ono što bih rekao, znači, kad je gradonačelnik Tomašević preuzeo odgovornost za vođenje grada Zagreba, onda je on vrištao u ovoj sali, u ovoj govornici, da je grad Zagreb zadužen 8 milijardi kuna, brko je holding, brko je grad, pa mu ja danas poručujem, i holding i grad Zagreb ovih godinu i nešto dana, on je zadužio s ovim zaduženjem današnjim preko 3 milijarde kuna. Međutim, njemu su osnovni ciljevi bili roditelj odgojitelj, da ne ponavljam šta je predlagao, šta su klubovi predlagali, pa ajmo se sjetiti, propadamo projekt Srebrnjak, vidjeli smo izvršenje malih komunalnih akcija 0%, 0, 2, 3%, kapitalni projekti, dječji vrtić, ima nacionalni plan otpornosti i oporavaka, međutim, gradonačelnik koji ove projekte koje gradi, to su projekti nekih bivših i vlasti i u gradu Zagrebu i u gradskoj skupštini, definitivno on se bavi samo ideološkim temama. Danas smo imali i potpisivanje, da ne vrijeđamo nikog, i Balkanske deklaracije, gdje potpisujemo Balkansku deklaraciju s nekim gradovima na istoku. Grad Zagreb je Europa, mi smo srednjoevropski grad, znači mi se trebamo bazirati na princip poslovanja i vođenja Budimpešte, Beča, Ljubljane, Milana, a ne balkanskih gradova, uz dužno poštovanje prema svakome. Znači, ne nametati tuđe ideologije.
roditelji... Moramo završiti jer smo na kraju vijesti. Evo, nažalost, uvijek nam ponestane vremena, iako bi mogli do sutra, tema ima mnoštvo. Sjednica se nastavlja danas do jedno 8 sati, ako se ne varam. Idući dan je ponedjeljak, a mi se vraćamo tebi, Sanja, u studiju. Hvala tebi, Tomislave, i tvojim gostima. A mi nastavljamo s ostalim temama. U Hrvatskoj boravi turski predsjednik Erdogan. Jutro se na Pontovčaku sastao s predsjednikom Milanovićem, nakon čega su zajedno otišli u Sisak, gdje je otvoren islamski centar. Na svečanosti se okupilo nekoliko tisuća građana. Nakon Siska, dva predsjednika obratila su se sudionicima Hrvatsko-turskog poslovnog foruma. Erdogan se još sastao i s premijerom Plenkovićem u Banskim dvorima. Evo što su Milanović i Erdogan poručili u Sisku. Ovdje u starom hrvatskom gradu Sisku, gdje su se prije mnogo stoljeća ukrštali putevi i mačevi velikih svjetskih sila, religija, kršćanstva i islama, danas vlada mir, prijateljstvo i danas otvaramo jedan spomenik kulture, spomenik modernosti, spomenik islamskoj zajednici i modernoj hrvatskoj zemlji otvorenoj, demokratskoj, otvoreno za sve ljude, dobre volje, svih vjera i svih zdravih svjetonazora. Jina Hrvatska sam dan. Danas iz Hrvatske, iz Siska, šaljemo tople poruke o prijateljstvu, bratstvu, miru i suživotu. Naravno, to nije slučajno. Hrvatska je primjer zemlje u Europi po slobodi i blagostanju, poštovanju i pružanju prava muslimanima. Suradnja uspostavljena između Hrvatske države i Hrvatske islamske zajednice u ovom trenutku iznimno je važna. I naravno, bez sumnje, ovaj odraz slobode i mira ne odnosi se samo na našu muslimansku braću, nego i na druge vjere. Pred nama je bogata kulturna jesen, čiji će dio biti i Artupunktura, čije drugo izdanje počinje za točno tjedan dana. Jedinstven je to projekt turističke zajednice grada Zagreba, koji će Zagrepčanima i turistima ponuditi 23 umjetnička događanja. I Zagrepčani i turisti malo posjećuju muzeji, taj tip, ajmo reći, arhaičnog pristupa kulturi, već godinama je out. Ali je in kad kultura izađe na ulice, kao što će i ove godine, u sklopu drugog izdanja Artupunkture, jedinstvenog projekta Turističke zajednice grada Zagreba. Kako će se ovogodišnja Artupunktura otvoriti 15.9. ispred Hrvatskog društva likovnih umjetnika, gdje će se nakon otvorenja Artupunkture otvoriti i 57. Zagrebački salon. No u sklopu čak 23 umjetnička projekta koji svaki na svoj način pruža terapiju Zagreba umjetnošću, jedno od najšarenijih i najpoznatijih zagrebačkih događanja u sklopu Artupunkture je sigurno Ilica Q Art, koji se održava u nedjelju 18. rujna i to pod sloganom Bujan Rujan. Ta misija služenja zajednici, odnosno rada sa zajednicom, to i da umjetnost uđe doista u zajednicu, da nije samo zatvorena u elitnim umjetničkim kulturnim ustanovama, nam je bila ključna. Čak i onaj ko ne ide i ne zalazi, počeo je komentirati, odnosno vidjeti to kao vrijednost, to da se događa, odnosno da postoji akcionizam na ulici, ako i ljudi, građani prihvaćaju kao svoj. A uvijek svoj, karizmatičan i zanimljiv je i Tomislav Kličko, voditelj Laube, u koji se i predstavio program ovogodišnje Artupunkture. On i njegov tim će od cijelog Zagreba napraviti jednu galeriju pod nazivom Arti Grad. Mi u projektu sudjelujemo sa Arti Gradom i to je vjerojatno najveća umjetnička intervencija u gradu Zagrebu ikad. Kaj mi zapravo radimo? Mi na plakatne površine u gradu Zagrebu mičemo komercijalne poruke i implementiramo art, odnosno apliciramo art na te plakate i time na neki način činimo grad nekom velikom galerijom koja je zapravo svima dostupna i u kojoj su zapravo svi građani posjetitelji. Čisto da Zagrepčani i turisti bare malo odmore oči od napornih te dosadnih komercijalnih reklama i gledaju nešto oko ugodno. A zašto Martina Binnenfeld i njen tim toliko forsiraju kulturu? Pa ne zato jer je to njihov džir uz kavu, već je to svjetski džir.
kako je Svjetska turistička organizacija pri UN-u imala istraživanje koje je pokazalo da se preko 40% svih putovanja u Europi događa zbog nekog kulturnog poticaja ili događaja. Tako da je upravo zbog toga i turistička zajednica grada Zagreba potaknula događanja u kulturi. Ne samo da ih potiče, nego ih mi imamo obavezu i poticati, podržavati i naravno promovirati. Dakle, turisti ne idu više gledati samo crkve i pokoju super poznatu zanimljivost, već žele sadržaj i to ni bilo kakav. A da je to tako, dokazuje spoj kulture, turizma i futurizma. Naime, za vrijeme artopunkture možete hodati diljem grada sa mobitelom u ruci i doživjeti ovo. Jer za takve stvari i doživljaje i postoje programi poput artopunkture, koje organizira turistička zajednica grada Zagreba sa brojnim partnerima. Podsjetimo, sveukupno 23 projekta, od kojih će 15 novih, a toliko je toga, pa se uputite na njihove stranice. Akademske slobode u prijedlozima novih zakona. Naziv je knjige Ivana Obadića, čiji je nakladnik Sveučilište u Zagrebu. Zašto je ova knjiga važna i koji je njezin cilj? Pogledajte u idućim minutama. Knjiga pokazuje kako reforma ne rješava ključne probleme sustava visokog obrazovanja i hrvatske znanosti, istaknuo je njezin autor. Dok ne pruža kvalitetan zakonski okvir za rješavanje nagomilanih problema, ona polazi od koncepta političkog nadzora nad sveučilištima i čitavim sustavom, što će imati pogubne posljedice i doprinijeti daljem urušavanju sustava znanosti i visokog obrazovanja. Centralizacija, odnosno etatizacija čitava sustava, otvara niz formalnih, a još više neformalnih mogućnosti utjecaja i izravnog pritiska političke vlasti na članove akademske zajednice, čime se otvara put ugrožavanju akademskih sloboda. Akademik Ivica Kostović naglasio je kako je reforma potrebna, no da u njoj treba sudjelovati i Zagrebačko sveučilište. Niko ne želi da se u jednoj demokratskoj sredini sa tradicijom sveučilišnom sada sve ovlasti prebacuju na ministra i da onda na neki način on provodi reformu. To je nemoguće bez dionika. Osim toga, u programu vlade jasno rečeno da se treba jačati autonomija sveučilišta. Svoje razmišljanje o knjizi podijelili su i profesorice na Pravnom fakultetu te umirovljeni profesor Filozofskog fakulteta. Ova knjiga je velelebni doprinos raspravi o tome kako bi sveučilište trebalo izgledati, jer osim kritičkih opaski na postojeći prijedlog zakona donosi i cijeli niz dokumenata od kojih su pravno ubitačne odluke Ustavnog suda koje su zapravo obvezatne za svaku instanciju vlasti u državi koja se rukovodi vladavinom prava. Mislim da ova knjiga dolazi u pravo vrijeme, vrlo rijetko imamo takvu priliku da se jedna ovako sveobuhvatna knjiga koja se bavi jednim zakonom, nacrtom nekog zakona pojavljuje između dva čitanja. Mislim da je to jako dobro, da ona otvara puno pitanja, daje podlogu za raspravu, poziva na raspravu, mislim da je jedan takav dijalog potreban i nadam se da će do tog dijaloga i doći i da će to omogućiti da iznjedrimo u konačnici najbolji mogući zakon koji možemo. Knjiga Akademske slobode u prijedlozima novih zakona izdana je u nakladi Sveučilišta u Zagrebu. Promjenjivo oblačno prevladavalo je tijekom današnjeg dana, a pogledajmo kakve nas vremenske prilike ili neprilike očekuju sutra. U Zagrebu će biti promjenjivo oblačno, povremeno s kišom te pljuskovima i grmljavinom. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura od 16 do 19, a najviša dnevna oko 25 Celzijevih stupnjeva. Što se tiče ostatka Hrvatske, bit će promjenjivo oblačno, povremeno s kišom i pljuskovima s grmljavinom, a osobito na Jadranu pljuskovi mogu biti izraženi, praćeni obilnijom oborinom. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Na Jadranu u prvom dijelu dana većinom umjereno do jako jugo, poslije podne i jugozapadnjak.
Najniža jutarnja temperatura zraka od 14 do 19, na Jadranu između 19 i 24, a najviša dnevna uglavnom između 22 i 28 Celzijevih stupnjeva. Zadržat će se nepovoljne biometeorološke prilike u cijeloj zemlji. I dalje će jugo i južina uz povremenu i mjestimičnu kišu i pljuskove biti glavno obilježje dana, koje kroničnim bolesnicima donosi veće tegobe kad dulje traje. Stoga se i dalje kroničnim bolesnicima, starijoj populaciji i drugim osjetljivim skupinama ljudi preporučuje obavljanje težih poslova u hladnijem dijelu dana i učestalije odmaranje. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Hvala vam na pozornosti. Doviđenja.